Dan misli zajednice obilježili smo na način da smo odali počast na oba spomen obilježja u našoj mjesnoj zajednici. Spomen obilježje 41. 45. i spomen obilježje 92. 95. U sklopu dana mjesne zajednice uspjeli smo obezbijediti skromne pakete da obiđemo porodice, znači šehida, poginulih boraca i porodice u stanju socijalne pomoći u našoj mjesnoj zajednici. Nažalost, zbog stanja kakve jeste, zbog pandemije COVID-a, ove godine nismo bili u prilici da vršimo, znači, prijem zvanica i da organizujemo kulturno-zabavni program, znači kakav smo u godinama prije, znači, pandemije organizovali, ali se evo nadamo da ćemo u narednom periodu, u idućoj godini, da će već i ova pandemija se smiriti i da ćemo moći vratiti se nekom normalnom životu, pa i mi da ćemo moći organizovati ponovo dan mjesne zajednice kakav ova mjesna zajednica Solna i zaslužuje.